Alan Ivan Blažeković, direktor i vlasnik Primotronika, i danas ću vam ispričati priču o postavljanju SQR senzora. Pred nekoliko tjedana razgovarao sam sa Bojanom Đurinom sa Sveučilišta Sjever glede mjerenja protoka vode jednog vodenog mlina. On mi je pritom rekao da već ima našu postojeću opremu, ali ima situaciju da je brzina protoka prevelika da bi čovjek stajao u vodotoku i da bi ga moglo odnesti i to bi moglo biti i opasno. Baš ne po život, ali može biti neugodno jer rijeka kasnije sporije teče. Na to sam mu ja predložio pa da isprobamo mjeriti brzinu protoka i količinu protečene vode radarskim senzorom. Naime, Somerovim senzorom SQR. I tako smo dogovorili i otišli na teren. Konkretno, radi se o Matinom mlinu u Jaškovu, gdje vlasnik mlina, koji uz mlin, to je svoju vodenicu, ima tu i ovce i plažu na kojoj ljudi dolaze preko ljeta kupat se i restoran, želio bi svoj mlin modernizirati na način da mlin postane mala hidroelektrana, znači da proizvodi struju. Da bi se to moglo kvalitetno izračunati, pozvao je u pomoć gospodina Bojana Đurina, profesora na Sveučilištu Sjever, da se napravi izračun veličine ovoga kola za vrćenje generatora i izračuna koji bi bio optimalan protok za proizvodnju struje. No, kao što smo već i rekli, problem je izmjeriti to na način da čovjek stane u vodotok, zbog toga smo mi donijeli naš radarski senzor. Važno mi je reći ovom prilikom da radarski senzor, koliko god to zvuči komplicirano i tu je puno inženjerskih sati razvoja, je u upotrebi vrlo jednostavan. Znači, nama je od trenutka dolaska na lokaciju do postavljanja senzora i početka mjerenja trebalo nekakvih 30 minuta. U tih 30 minuta mi smo postavili senzor, mi smo ga kalibrirali, mi smo postavili profil što ćemo mjeriti i počeli mjeriti. Ta mjerenja išla su na način da su istovremeno dok se povećavao protok, mjerio se protok i brzina strujanja, visina vodostaja ispod senzora i brojali su se i okretaji kola koje voda pokreće. I na kraju možemo reći 30 minuta za postavljanje, 30 minuta mjerenja, za sat vremena mi smo imali dovoljno relevantnih podataka koje će onda profesor Đurin zajedno sa svojim asistentima i studentima iskoristiti da bi se izračunao optimalni protok vode za hidroelektranu Matin mlin. Inače, ovaj proizvod nije nužno namijenjen za ovakva mjerenja. On je u prvom redu proizveden za mjerenja protoka otpadnih voda, dapače čak i u kanalizacijskim sustavima. I glavna njegova prednost je, da ponovimo, je opet ta da smo u stanju u roku od 30 minuta postaviti opremu i ostaviti ju da radi na terenu i da nam dojavljuje podatke ako treba i nekoliko tjedana. Znači, unutra je integriran radarski senzor, data logger i dojava koja sprema podatke u internet. Osim ovoga malog, nazovimo ga malog SQR-a koji je razvijen za mjerenje protoka otpadnih voda u kanalima koje su ljudi napravili,
Postoje i radarski senzori koji su namijenjeni za protoke cijelih rijeka. Postoje i uređaje s kojima možete ulaziti u rijeku i ručno mjeriti. Kod nas ćete pronaći kompletnu gamu proizvoda koja vam je potrebna da bi vi vaše potrebe izračunavanja ili mjerenja protoka različitih medija mogli riješiti i ostvariti. Za sve potrebe slobodno vam se obratite.